Zorica Radaković. Stvarno virtualno. Svojim novim pjesničkim rukopisom Zorica Radaković zadire u srž današnjeg doba, u njegovu virtualnost. Svoje pjesme u prozi ili slobodne stihove koncentrira oko fenomena virtualne komunikacije putem maila, četa, u kojoj se nešto atačira pa šalje i ne zna se je li primljeno ili ne, u kojoj ima i nema odgovora suprotne strane, u kojoj nije jasno postoji li suprotna strana, taj imaginarni ljubavnik ili stvarni ili virtualan, i hoće li veza ikad preći u takozvanu realnost. Hoće li joj čovjek s kojim je vežu riječi kupiti kokice i odvesti je u kino. Naoko banalan i površan povod, a to je specifičnost ljubavne virtualne komunikacije, je međutim iznio zanimljive misli i uvide o srži današnjice, odnosno o doslovnom gubljenju čovjeka u njegovom materijalnom izdanju na koje smo navikli. Srž virtualne komunikacije je pretvaranje bića u nakupine riječi, slika, poruka koje se izmjenjuju. Pretvaranje ljubavnika u utvaru i najviše od svega pretvaranje same pošiljateljice poruka u utvaru. Sablasni krajolik u kojem caruju mašta i umišljaji je dakle povod vrlo slobodnim stihovima, bez poetičkih, metričkih ili drugih ograničenja. Osjeća se samo sloboda kao temeljna vrijednost koju ova poezija proklamira. Uz nju se okupljaju pitanja opreke, slike i riječi, istine i laži, mašte i zbilje, virtualnosti i stvarnosti, odnosno tvarnosti. Na trenutke ekstatična i neobuzdana, ova poezija je osvježenje po svojoj slobodoljubivosti i iskrenosti i po ponekad lucidnim uvidima u vrijeme u kojem živimo svoje čudne ljubavi.